bok, stigao si. Daj lozu. Pa ni dobar dan. Rekao ja dobar dan, ne rekao, bit će ti isto. Slušaj ovo. Traži se smanjenje cijena, povećanje plaća i prekid pregovora s Međunarodnim monetarnim fondom. Ha? Kaj veliš na ovo? Ma mi uvijek trubimo isto. Što tu ima novoga? Ovo se događa u Dominikanskoj republici. Blago njima, a piše li u njihovim tajnim službama? Poljubi ili ostavi. Grdelin iz naših tajnih službi kaže da je odlična. Ma što, taj agent Mikan zna što je rakija? Mislav! Prije se zvao Mikan Zlogača, a sad je Mislav Horvatić, tajno ime Grdelin. Jebe, ti uvijek zaboravim. A što kaže Grdelin? Kaže da je zakon. Je ovo punica donijela, ja? A ako tajni agent kaže da je zakon, onda je zakon. Nisu te to naučili u policiji? Jesu, prošao sam odlično. Samo 5 šavova. A, potpisao ti je doktor? Tako je, hrvatski doktor. A ti znači imaš povjerenja u hrvatsko zdravstvo? Pa što ne bi imao? Nisam ja ministar Hebrang. E, ljudi moji, pa toga nema nigdje na svijetu. Ministar zdravstva jedne države otišao se operirati u drugu državu. Ej, ministar zdravstva. Moraš ga razumjeti. U pitanju je zdravlje. Je, njegovo. A naše, tvoje, moje, zdravlje cijele nacije. Što? I nacija je bolesna. Je, kad ima takvog ministra. Zašto se nije operirao u Hrvatskoj? Pa kako će se operirati doma? Ako je bolesna nacija, onda su bolesni i doktori. I jesu, kad mu vjeruju. Obećao im je plaća od 25.000 kuna. Svaka čast. E, da, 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 ali za 10 godina. E, onda ćemo već biti u Europskoj uniji. A Europska unija i europsko zdravstvo jedva čekaju naše doktore koji ne znaju operirati prostatu jednog ministra. Ma daj. A ko to kaže da ne znaju? Pa on, naš ministar Hebrang, kaže da su neznalice i da nemaju pojma. Ma nema, a kad je to rekao? Odmah čim je prešao granicu Austrije, a i poslije u Innsbrucku. Ne mogu vjerovati. A prije operacije zapravo je rekao da se popiša na diplome svih hrvatskih liječnika. Onda i na svoju. Jer se popišao i na naš medicinski fakultet. Je, je, poslije operacije. A na medicinske sestre? Ma na cijelo zdravstvo, Đuro, na cijelo hrvatsko zdravstvo. Onda se pacijent Hebrang sigurno popišao i na ministra Hebranga. I to je bilo poslije operacije, jer sada pacijentu prostata bolje radi. A što će pišati kad dođe doma? I ovako je bio žestok, a moš misliti sada. Hoće li barem šarati okolo? A nema šaranja u HDZ-u, a ne, ne. Vidiš što se dogodilo onom Arasu. Misliš kad je ono s ustaškim znakovima šarao po Zadru? I šire. Šarao je on po čitavoj Dalmaciji koju je Pavelić prodao fašističkoj Italiji. U HDZ-u sami antifašisti isto kao u SDP-u. Nema šaranja, drugovi. Ko šara, bit će popišan.